provodi ili ne. Pa na kraju odlučila da je mudrije kršćanski ostati ovdje, a mi smo sami, danas ćemo posebno moliti za njega, za pokojnoga Mirka Miletića. I preporučam da i vi imate na srcu njegovo ime u sve svoje druge nakane. Jednako tako, prije nego smo pošli ovamo, samo 2-3 dana prije, umro je i otac od ovdje s nama nazočnoga Zdravka Musića, njegov otac Petra.